Nogometaši Marijeke gotov je zimski odmor, počele su pripreme i to okupljanjem na Kantridi. Sad nakon male stanke treba se opet privnuti na rad i mislim da je to nama svima zadovoljstvo, tako da ništa teško nije. A na pripreme Rijeka kreće bez svog najboljeg igrača. Andrej Kramarić potpisao jučer ugovor sa Leicester City-em. Pa dobro, sigurno da će faliti. Andrej je jedan igrač, a mi ima nas još 10 ostalih koji sa njim igramo, tako da sigurno kogod bude igrao umjesto njega i na njegovoj poziciji da će dati sve od sebe. Puno se pričalo o tom njegovom odlasku, ali isto tako zabijao je i Benko pa je otišao, Breza je igrao u sjajnoj formi pa je otišao. Jednostavno, hrvatski klubovi žive od toga da prodaju igrače i to je normalno i meni je drago zbog njega, to je sigurno jedan iskorak za njega u karijeri, zaslužio je to. Nogometaši Rijeke odradili su testiranje, a nakon toga i pakiranje. U Rovinju će biti odrađen prvi dio priprema. Matijaš Kek će na tim pripremama moći računati na 25 igrača, a zbog ozljeda nedostaju Maleš i Mojzes. No sutra u Rovinj stiže novi napadač, Bekim Balaj, novi je igrač Rijeke. Sretan sam što sam u Rijeci. Svi su me lijepo dočekali i to je odličan početak. Nadam se da ću brzo zaigrati i postizati golove ovdje na Kantridi. Bala je došao u Rijeku iz Slavije Prag, no najpoznatiji je po svojim igrama za albansku reprezentaciju. 23-godišnji napadač postigao je jedini gol za Albaniju u pobjedi nad Portugalom, a Bala je proglašen i albanskim herojem nakon što je oteo zastavu Velike Albanije iz ruku srpskog reprezentativca Stefana Mitrovića u neviđenom incidentu s dronom na stadionu JNA u Beogradu. S Rijekom ga ugovor veže na 2 godine uz mogućnost produljenja za još 2. Došao sam u klub koji je drugi na ljestvici i borit ćemo se do kraja za tu prvu poziciju. Rijeka je postala poznata u Europi po svojim odličnim nastupima u Euroligi i svjestan sam da sam došao u klub s velikim ambicijama, što je odlično za mene. Rijeka će u Istri boraviti do 13. siječnja, nakon čega slijedi povratak na Kantridu. Uz igrački kadar pojačan je i stručni stožer. Renato Pilipović, dosadašnji trener druge momčadi, postao je novi pomoćnik Matijaža Keka. Prvenstvo se nastavlja 7. veljače, kada se na Kantridi igra jadranski derbi.